Braćo i sestre, radost Uskrsa mjeri se po težini križa, po Velikom petku. Tako i Pasha, izlazak onaj iz egipatskog ropstva i ona sloboda u koju iziđoše, mjerilo se po onome kako im je život bio pod egipatskom čizmom. Oni koji su više tlačeni, kojima je teže bilo, to su radosnije slobodu dočekali. Ali uvijek ima i onih koji nisu baš osjetili tlaku, ugnjetavanje, jer su oni gostili se onim loncima. Sjetite se, ti isti u pustinji, ovima kojima je Bog dao slobodu, pokušat će nametnuti svoje, pa će pričat kako su imali u Egiptu pune lonce. Ogadila im se Božja hrana. Tako i naši životi, što više imaju križa, što više imaju patnje, što imaju više onih problema životnih i nedaća bilo koje vrste, to nam je Uskrs bliži, to nam je Uskrs više naš. Isus sa svojom uskrsnom pobjedom nije ljubomoran. On želi s nama podijeliti tu pobjedu svoju, uskrsnuće, nad grijehom, nad okolim starim neprijateljem. Ako bolje pogledamo i kako nam se kaže da moramo otvorenih očiju ići kroz život i da nam se povijest ne bi ponavljala, iz nje moramo učiti. Pa onda možemo vidjeti da ti lonci egipatski nisu samo kod Božjeg naroda prisutni, nego i kod Božjeg naroda, našega hrvatskoga. Pa sjetimo se one tamnice ateizma, komunizma, Jugoslavije, pa onima kojima su lonci bili nadohvat ruke, kako danas plaču za tim loncima i tom izgubljenom tamnicom za vjernike i još pokušat će uvjeriti vjernike da buncaju, da oni ne znaju što su proživjeli. Ko inače što se u životu događa. I onda će uvijek biti onih naivnih koji će prihvatiti takve priče. Kako rekoh, proslava Uskrsa i uskrsna slava ovisi o našeme petku, o našeme životnom križu. Što više i teži križ imamo, to nam je Uskrs sigurniji. Jasno, ako je s Bogom i u Bogu. Jer ako netko ima težak život, pa ga proklinje, pa bogohuli u svojim životnim teškoćama, jasno da takav nema nikakvog udjela u uskrsnuću. Ali zato oni pobožni, koji strpljivo nose svoje životne križeve, kao što je Spasitelj nosio svoj prema Kalvariji, njih čeka Uskrs, a čuli ste svetoga Pavla, kako ćemo biti proslavljeni kad dođe naš proslavljeni Gospodin nama. A do tada nemojmo čeznuti za slavom, jer slava koja nam se do tada ponudi svakako nije iz Božjih ruku. Božja slava bit će njegovima ponuđena onog trenutka kad nam on, uskrsli Gospodin, ponovno dođe. I neka nam dođe, a do tada uživajmo u blizini svog uskrslog Gospodina. Ako ne u stvarnosti da ga gledamo licem u lice, možemo ga gledati u duhu i možemo ga gledati prisutna, evo i u svetoj misnoj žrtvi.
Neka on bude uvijek s nama i mi budimo s njime. Amen.